ništa spekulirati u uzicima požara, kao i niti javna vatrogasna postrojba, kao ni član uprave poduzeća u čije skladište je nastao požar. Razgovarao sam s njima jutros na Žitnjaku i niko ne želi spekulirati jer onda to ometa istragu, napravit će se očevid od strane policije, policija će službeno utvrditi ko je uzrok požara, tada ćemo znati. Postoje nadzorne kamere, postoje sve i vjerujem da će se brzo to utvrditi. Kolika šteta? Znači, kao prvo, odmah želim reći, kao prvo velika, kao prvo svaka čast i velika hvala svim vatrogascima koji su sudjelovali noćas u gašenju požara. To su većinom profesionalci iz javne vatrogasne postrojbe, a manjim dijelom pripadnici DVD-a. Vi znate da je ono, to je bio ogroman požar, vrlo zahtjevan i ono s čime su se zapravo borili vatrogasci jest upravo da ne nastane veća materijalna šteta. Naime, požar je nastao u skladištu tvrtke i prijetila je opasnost da se proširi na zgradu, zapravo to je sve povezana zgrada, ali postoji jedan hodnik između, na zgradu pogona. A u zgradi pogona su vrlo skupi i vrijedni strojevi. I onda su se vatrogasci borili da se to ne proširi. I uspjeli su, samo manjim dijelom je zahvaćena zgrada pogona, jedan stroj je nastradao, međutim velika većina strojeva je spašena i time je spriječeno da nastane znatna materijalna šteta tvrtki u čijem skladištu je požar nastao. Ono što isto tako treba reći jest da hidranti, znači, koji su bili na lokaciji su bili ispravni, međutim toliko je bilo vozila da je jednostavno trebala dodatna voda i zato su pomoć bili pozvane cisterne gradske firme vodoopskrbe i odvodnje. Znači, 4 cisterne su bile isto tako na lokaciji, te jedna cisterna sa vodom od strane INE i njihovih vatrogasaca koji isto tako mora biti pripravnosti za njihove pogone u blizini. Tako da, isto tako su bili naravno na lokaciji zaposlenici gradskog ureda za mjesto samoupravo i civilnu zaštitu, koji su dijelili vodu vatrogascima, koji su naravno imali svoju vodu, tako da govorimo o vodi za piće naravno. S druge strane, ono što je isto tako bitno reći da pojavilo se da odmah demantiramo neke informacije ili to jest da damo jasne informacije oko kvalitete zraka, jer je bilo takvih upita jutros sa strane građana. Znači, prema mreži mjernih postaja za kakvoću zraka koji se može pratiti u realnom vremenu na web stranicama Eko karte Zagreba, znači nema nikakvih u ovom trenutku naznaka da je došlo da je u ovom trenutku nekakva pogoršana kvaliteta zraka. I ono što su potvrdili sami vatrogasci, a i predstavnik tvrtke, da nije bilo nikakvih opasnih tvari u skladištu koje je bilo zahvaćeno požarom. Tako da ne očekujemo nikakvu površanu kakvoću zraka, ali pratit ćemo stanje i ako bude, naravno da ćemo tome obavijestiti. S druge strane, građani će sami pratiti na mapi mjernih postaja kakvoću zraka u realnom vremenu.